Pozdrav prijatelji! Ako uzgajaš krastavce, znaš koliko oni znaju biti osjetljivi. Pa menjača u isne uši samo krene malo vlage i toplote, problemi stižu u paketu. A umjesto da koristiš skupu hemiju, danas ti pokazati jedan univerzalni prirodni štit, mješavinu iz tvoje kuhinje, koja čuva krastavce od najčešćih bolesti napasnika. Jednostavna je, jeftina, sigurna, a koristi sastojke koje već imaš kod kuće. Ostaje do kraja videa pokaži tačno mjere, kako se koristi i kako daje najbolje rezultate. Hajde da zajedno zaštitimo tvoje krastavce prirodno i pametno. Kao što smo već rekli, krastavci često meta 2 godine nevolje, pa menjače koje ostavlja žute mrlje i uši, koje sišu sokove biljaka i šire viruse. Ako se ne reaguje na vrijeme, problem može eskalirati i ostati bez uroda. Međutim, danas mi pravimo jedan prirodni rastvor koji sastoji od par sastojaka koji su pred nama na stolu. Tu je nezaobilazna soda bikarbona, češnjak, 1 čaša mlijeka i litar vode. Za početak sipamo 1 kašku češnjaka. To je prirodni antibiotik i insekticid, njegov miris i eterična ulja odbijaju lisne uši i gljivice. Sljedeća stvar koju radimo, dodajemo 1 kašku sode bikarbone. Mijenja pH vrijednost lista, pa gljivice ne mogu preživjeti. Jako korisna stvar i često se koristi u svim organskim rastvorima. Nakon toga ovo sve prelijemo sa 1,5 litara mlake vode. To je naš temeljac pomoću kojeg će se ovo sve fino utopiti. Lako je prva 2 sastojka, 1,5 litara vode i vrijeme da krenemo dalje. Sljedeća stvar je 1 čaša mlijeka, ovdje je oko 250 ml. Mlijeko stvara zaštitni film na listovima i pomaže u borbi protiv gljivičnih bolesti poput plamenjače i pepelnice. Ovaj rastvor fino se promiješano da se otopi, možemo čak dodati par kapi tečnog sapuna, u ovom slučaju mi to nismo uradili, a vi možete uraditi. Nakon što se ovo sve fino otopi, vrijeme je da ovo još razblažimo sa otprilike oko pola litra vode. Nakon što razblažimo sa pola litra vode, sve ovo fino promiješamo i ostavimo neki par da sve fino otopi. Nakon toga ovu smjes trebamo procijeti, a koristimo neku prskavicu tako da izbjegnemo začepljenje. Nakon što smo sve ovo uradili, usuli smo našu prskavicu i vrijeme je za prskanje. Prskanje radimo ujutro i u predvečer, nikako po jarkom suncu, da ne dođe do ožegotina na listovima. Prskamo temeljito i gornju i donju stranu listova jer uši se često kriju ispod. Također poprskaj i stabljiku pa i okolno tlo jer se tu zadržavaju spore, gljivice i jačetočina. Kako ova mješavina djeluje? Bijeli luk, odnosno češnjak, odbija i zbunjuje lisne uši mirisom, dok njegovi spojevi uništavaju gljivice i spore. Mlijeko stvara tanak film koji spriječava razvoj plamenjače i štiti površinu lista. Soda bikarbona mijenja pH vrijednost i gljivice ne mogu preživjeti u takvom okruženju. Dakle, jedan prelijep i predobar spoj koji svak treba koristiti. Ovaj prirodni štit koristim jednom sedmično preventivno ili ako primijete neke simptome bolesti možete koristiti čak svako 3 do 4 dana tako da obuzdate infekciju. Također moramo spomenuti i reći istinu da ovaj preparat nije jak kao hemija, međutim ako gajite nešto organski, bolje je koristiti češće par puta nego koristiti neku hemiju. Također, ne zaboravi, bolja je prevencija nego liječenje. Također, ako se svida ovakav sadržaj, podrži ga lajkom, komentarom, podijeli sa nekim ko uzgaja krastavce. Ne treba ti skupa hemija da bi imao zdrave rodne sadnice i zdrave rodne krastavce. Sve što ti treba je tu na dohvat ruke. To je bilo to za ovaj video, hvala što ste pratili i vidimo se u sljedećem videu.